Trenutno se na gradilištu radi na više dijelova, od potpornog zida za pristupnu cestu do povezivanja postrojenja unutar pročistača. Iza mojih leđa se nalaze takozvani rakovi, uređaj sa membranskim tim garniturama koji su već spojeni i zaštićeni dijelom. Znači imamo ih šest, četiri su već spojena, ovih dana se očekuje spajanje i ostalih. I onda sve to povezivanje sa dodatnim uređajem koji se nalazi ovdje, koji je predviđen za tretman mulja, odnosno one nečiste vode koja će se pojaviti nakon izlaska uređaja. Na temelju obećanja izvođača iz grada i vodovoda uvjeravaju građane kako će pročistač s radom započeti u lipnju. Nakon toga kreće druga faza radova u trajanju od otprilike 2 mjeseca. Ali ono što je važno, u lipnju mjesecu će građani grada Dubrovnika konačno dobiti vodu koja je čista, koja dolazi iz pročistača. Prvi, dakle, par mjeseci će pročistač raditi, funkcionirati u testnom radu da vidimo kako sve funkcionira. Voda će u pročistač dolaziti izravno iz omble, proći će kroz razne filtere nakon čega će se konzervirati. Ta voda koja se pročisti mora se zaštititi da izdrži određeni vremenski rok. To u nas u našem sustavu je nekih 24 sata gdje se minimalna količina klora mora zadržavati u vodi da bi voda sanitarno bila ispravna, da ne bi bilo neki utjecaj sa strane da dobijemo sanitarno neispravnu vodu. Kada pročistač krene s radom, bit će potrebno njegovo ugađanje, ali i dostizanje operativnih troškova. Kad se uređaj pusti u funkciju, kad se ishodi uporabna dozvola, kad se dobije sanitarno ispravna voda, kad je građani grada Dubrovnika već mogu dobiti sanitarno ispravnu vodu, onda se uređaj testira u raznim režimima rada i raznim klimatskim uvjetima vezano za kvalitetu vode koja nam dolazi iz vrišta Omla, da onda sukladno raznim parametrima mutnoće vode koja može biti od dozvoljenih, ne znam, 4 NTU-a do, ne znam, nije 80-100 NTU-a mutnoće vode, gdje nam je voda mutna, ono što se kaže, do dakse, da vidimo u tom režimu rada kako će se ponašati uređaj i koji su najbolji režimi rada tog uređaja za takve uvjete. Tako da taj period traje godinu dana nakon ishođenja uporabne dozvole. Pročistač bi napokon trebao u domove Dubrovčana donijeti ono što već dugi niz godina očekuju, a to je čista voda, i to za otprilike mjesec dana.